sa nekom političkom opcijom, umjesto da na Ustavnom sudu rade ono što im je posao. A to je da budu potpuno nepristrani i da se vode samo Ustavom, pravom, pravdom i interesom Hrvatske. Prvo je da li su imali vašu koaliciju Rijeka pravde nazvao Potočića? Davor Božinović je kandidat na ovim izborima. Je li tako? Koliko meni poznato, prije 2 tjedna je Plenković rekao da će on biti nositelj u, čini mi se, 6. izbornoj jedinici. I nakon toga taj Davor Božinović okupio oko sebe policajce i koristi hrvatsku policiju za svoju izbornu promidžbu. Taj čovjek je dvoličan, radi ono što ne bi smio raditi, a nisam primijetio da su DIP i Ustavni sud skočili da ga na to upozore. A što se tiče Potočića, Potočić prerasta u Rijeku. Iz Rijeke donosi promjenu i pravdu.